nedjelju iza svetkovine duhova slavi se svetkovina presvetoga trojstva, Boga, Oca, Sina i Duha Svetoga, kakav nam se objavio u Svetom pismu na poseban način u Isusu Kristu, presveto trojstvo. O toj temi presvetoga trojstva napisana su u istinu brda knjiga, članaka, rasprava. Međutim, sve ono ima jedan zaključak. To je da je presveto trojstvo za nas ljude ostalo nedokučiva, neizreciva tajna, misterij u sebi iz jednog jednostavnog razloga. Zato što smo mi ljudska stvorenja i što je naš um ograničen slabog kapaciteta da bi mogao jednostavno razumjeti tu neizrecivu stvarnost. Zato Isus kaže da mu vjerujemo. Poziva nas da je on izašao od Oca, da je on bio kod Oca, da on poznaje Oca i da po svome duhu prebiva i danas među nama. To je otajstvo Božje ljubavi koje Bog ima prema svijetu, kaže današnje prvo čitanje. Prema svijetu u ovom kontekstu znači prema čovječanstvu. Da Bog ljubi svakog čovjeka i da je iz te ljubavi dao svoga Sina, da se svijet po njemu spasi i da ko uzvjeruje u ime Isusa Krista, kaže Isus u današnjem isječku evanđelja, gdje razgovara sa Nikodemom, otvaraju se vrata vječnosti. Susret s Bogom, ljubavi, milosrđa, praštanja, u kojem se govori danas u prvom čitanju, da se Bog kao takav objavljuje, jest snaga, motiv da kršćani žive danas upravo tu sliku Božju. Milosrđe, ljubav jedni prema drugima, ljubav napose prema svome nebeskom Ocu. To je smisao, svrha slavlja današnje svetkovine presvetoga trojstva. Ona dolazi nakon vazmenog vremena u kojem smo slavili paskalno otajstvo. Smrt, uskrsnuće, uzašašće, duhove i u cijelim tim slavljama se Bog upravo pokazuje evo kao trojstvo, trojstvo jedinstvo, jedinstvo u trojstvu. To je naš Bog, Bog koji ljubi, Bog koji prašta, Bog koji nam daje svoga duha da i sami to živimo. Kako kaže Sveto pismo, u svijetu, dakle u čovječanstvu svoga vremena. Stoga kad Pavao govori zajednici u Korintu, pozdravlja ih, milost gospodine našeg Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga, želi da ta stvarnost se očituje u svijetu, u vremenu, u njihovom životu. To je pozdrav, liturgijski pozdrav koji mi svake nedjelje, svake mise, kad kažemo gospodin s vama, saživamo upravo tu stvarnost da gospodin bude s nama, da se s nama i po nama očituje i ta ljubav i Božja i naša u onom vremenu prema svakome čovjeku, kako bi bili uistinu djeca našeg nebeskog Oca, koji je ljubav, praštanje, milosrđe. To je poslanje svakoga kršćanina u svakome vremenu, pa tako i naše. Stoga neka ova ljubav Boga Oca, milost Isusa Krista i zajedništvo Duha Svetoga i ovo vrijeme naše bude uistinu s nama, da bi se Bog u svoj svojoj ljubavi, punini, milosrđu očitovao i u naše vrijeme i u ovom svijetu.